Evo, zahvaljujem vam prije svega na vašem odazivu, na interesu koji ste pokazali da popravite ovu aktivnost danas u Zagrebu. Međutim, odmah ću reći da se peti nacionalni dan sigurnosti prometa na cestama odvija diljem Hrvatske u praktički svim policijskim upravama. Ove godine tema nacionalnog dana jesu motocikli. Zašto motocikli? Zbog toga što ove godine imamo povećan broj smrtnih stradanja upravo motociklista. Do današnjeg dana na hrvatskim cestama je poginulo u 2024. godini 200 osoba, od toga ja bih kazao baš točno matematička trećina su vozači motocikla. Što je razlog tome? Ima ih više. Prije svega u Hrvatskoj imamo više od 109.000 novoregistriranih vozila u odnosu na prošlu godinu. Imamo 10.000 više registriranih motocikla. Imamo više vozača koji su položili prvi puta vozački ispit.